Koje su najvažnije odluke sa današnjeg vijeća? Pa sigurno da će se današnje vijeće pamtiti po tome što smo dobili nove dvije države članice šengenskog područja, Rumunjsku i Bugarsku. Dakle, nakon 13 godina od kad je počeo taj njihov proces, mislim da danas možemo svi skupa biti zadovoljni. Kao što je poznato, Hrvatska je cijelo vrijeme podržavala ulazak Bugarske i Rumunjske u šengensko područje, jer to bez dvojbe znači osnažen Schengen, pogotovo u današnjem vrijeme kad je Europa suočena sa brojnim izazovima. Imati na vanjskim granicama dvije nove članice Schengena je u svakom slučaju dobitak. Mi bi se radovali da je to bilo prije 2 godine kad je Hrvatska ušla u šengensko područje. Nažalost, tad nije bio postignut konsenzus da sve 3 države uđu, ali evo, nakon 2 godine intenzivnog rada i uvjeravanja određenih država članica da je zapravo i u njihovom interesu da Bugarska i Rumunjska uđe u Schengen, danas je to dobilo svoju potvrdu i ja im čestitam. Čestitao sam kolegama ministrima tijekom jutra kad se ta odluka donijela i evo, Schengen nastavlja kao jedno od najvažnijih postignuća u povijesti Europe. Dakle, to područje slobode kretanja je sada zaokruženo kad govorimo o članicama Europske unije na kontinentu, naravno, i očekujemo da će Bugarska i Rumunjska, kao što su i danas njihovi predstavnici kazali, dati jedan vrijedan doprinos očuvanju vanjskih granica Europe, jer to nam je zapravo svima koji dolazimo na ovo vijeće u ovom trenutku najvažniji cilj. Tijekom radnog ručka imali ste raspravu o posljedicama pada Asadova režima na migrantske tokove. Kako su zaključci te rasprave? Pa, otprilike ono što smo i mi u Hrvatskoj komunicirali, u svakom slučaju dobro je da je taj režim postao dio povijesti. To je režim koji je na brojne načine se obračunavao sa vlastitim građanima. Međutim, to je režim čija pobjeda tamo 2014. godine u građanskom ratu u Siriji, naravno uz pomoć prije svega Irana i Rusije, je doveo do nezapamćene migrantske krize u Europi. Znamo da je i ova kriza koja još traje na našem kontinentu počela 2015. i 2016. godine. Evo, kao što vidite, još traje. Međutim, ovo je možda u tom razdoblju jedan od najvažnijih trenutaka nade da bi se ti trendovi mogli početi mijenjati. Sada je još uvijek prerano govoriti što nova garnitura politike u Siriji nudi. Neke njihove izjave su na tragu toga da pozivaju svoje građane da se vrate u Siriju. Danas su neki ministri, pogotovo onih zemalja koji imaju velik broj sirijskih izbjeglica, kazali da su uočili određene trendove i da se neki od Sirijaca počinju vraćati u Siriju, tako da mi kao Europska unija, to je bio i sadržaj naše rasprave, pa i moje intervencije, ovaj trenutak možemo definirati kao trenutak izazova, ali kao i mogućnosti koje bi se mogle otvoriti i u biti testirati ono što je i dio pakta koji bi trebao stupiti na snagu sredinom 2026. godine, a to je da Europa odigra malo aktivniju ulogu prema trećim zemljama, pa i kad govorimo o organizaciji povratka migranata u zemlje svog porijekla. Više članica donijela odluku odmah nakon pada Asadova režima o obustavi obrade zahtjeva za azilom Sirijaca. Nije li to malo prerano?
Vidite, naravno da to sad nije, ja sam kazao kad je Hrvatska u pitanju da je to jedna privremena odluka, međutim Europska unija je morala reagirati, morala je poslati, odnosno te države članice su morale poslati tu vrstu poruke da jednostavno se želi ohrabriti sve one dionike koji su sada aktivni u definiranju onoga što bi trebala biti sirijska stvarnost u perspektivi, da su tu njihovi građani, ali i poruka tim istim građanima da ono vrijeme koje su proveli u Europi, naravno na jednoj racionalnoj bazi, pokušaju sada investirati u vlastitu državu, u izgradnju institucija, u podizanju kapaciteta u raznim djelatnostima. U Njemačkoj je više ili otprilike 1 milijun sirijskih izbjeglica koji obavljaju različite poslove. Sigurno je da bi ta znanja koja su oni stekli bila itekako dobrodošla i nadamo se da će to i biti u stvaranju bolje budućnosti za građane Sirije. Ponavljam, svima nam je jasno da još uvijek nije potpuno jasno u kom smjeru će ići razvoj unutarnjih događaja u Siriji, ali određene poruke pa i određene nade postoje, a Europa tu ne smije kasniti. Ona mora sada postati akter svega što se događa u Siriji, mora uspostaviti kontakt, mora surađivati sa državama koje su tu u ovom trenutku veoma važne, prije svega sa Turskom, i na neki način harmonizirati svoju politiku i reći što su europski interesi kad govorimo o situaciji u Siriji. Kao što je poznato, Hrvatska je cijelo vrijeme podržavala, bez dvojbe znači osnažen Schengen, pogotovo u današnjem imati na vanjskim granicama 2 nove članice